Pozdrav ekipa, evo jedan totalno neplanirani video, vidite tu iza mene i Gracijelo, a vidite ovaj naš savski nasip, odnosno našu priobalnu. Danas je u biti od ranog jutra padal snijeg i ja sam do sad nikad nisam letao po snijegu svoje modele i rekao ajde idem malo pokušati letiti, pa evo stavit ću nekoliko kadrova kako je to izgledalo, ali čisto da vidite ovoga, ovo su modeli koji su danas letili, znači Limitless Flyer. Znači super se držao, nije bilo vjetra, malo pahuljice padaju još uvijek i Zoro Wing, on je imao još gore Insta360 kamericu, oba modela su super. Sam jedna napomena, ako mislite ikad letiti po snijegu, pazite da si ne namočite elektroniku, jer ako se elektronika namoči, to nije dobro, to specifično mislim na SC i na resivere. Sam motorić, odnosno sam brushless motori su vodootporni, pa to ne bi bilo problema. Meni ovdje za Limitless Flyer nije bil problem, ali Zoro Wing ima svoju elektroniku ovdje dolje, odnosno baš ovdje lijepo sve se snijegom zatrpalo, pa sam se malo prestrašio, moram priznati. Uživajte u snimkama ekipa, mi sada idemo pokupiti ovoga klinke iz vrtića i škole i dofurat ćemo ih opet ovdje da se malo sanjkamo, a vi uživajte u kadrovima i ostavit ću naravno na kraj neke korisne videa za vas. Ajde, vidimo se, idemo put. All day pe- Oboril si. Još jedna jako važna stvar, ako letite po zimi i po snijegu, pazite da su vam baterije tople, odnosno čuvajte ih u džepu ili negdje na toplome, tak dugo dok ih nećete ići koristiti. To vrijedi za sve RC modele i neovisno tome da li koriste DJI dronove ili sve RC modele, uglavnom baterije držite na toplome.